Dobrodošli na znanstveni skup dr. Franjo Tuđman, život i nasljeđe. Obilježavamo na taj način ove ustanove koje su se odlučile na organizaciju ovoga skupa, tu veliku obljetnicu, rekao bih jednu od možda najvažnijih obljetnica suvremene hrvatske povijesti, dakle koja nam je dala državnika koji utemeljio suvremenu hrvatsku državu. I smatrali smo da je to najprikladniji način da niz naših ustanova dakle, obilježi tu veliku obljetnicu, ali da ne bismo duljili, već malo kasnimo zbog medija koje su nas zadržali gore. Drago mi da se ovaj znanstveni skup odvija upravo u Matici Hrvatskoj, jer je političko djelovanje prvog hrvatskog predsjednika bilo usko povezano upravo s Maticom Hrvatskom, o čemu ćete doznati nešto više iz prva dva izlaganja. Ono o čemu se vjerojatno neće govoriti, a o tome mogu posvjedočiti Tuđmanovi bliski suradnici i ljudi koji su vodili Maticu 90. godina, je činjenica da ni tada kao predsjednik zemlje dr. Tuđman nije zanemarivao Maticu Hrvatsku, nego se osobno zauzimao da se i u tim teškim vremenima svi programi realiziraju bez ikakvih financijskih poteškoća. Svima vama koji ćete danas i sutra sudjelovati u ovom važnom znanstvenom savjetovanju želim puno uspjeha u radu, te vas molim da nikad ne zaboravite da su vam vrata Matice Hrvatske širom otvorena i dobrodošli ste na sve naše programe u ovoj obljetničkoj godini i naravno svim ovim institucijama koji su pomogli da se ovaj na dobar način organizira, najprije zahvaljujem. Hvala vam. Ovo je to u smislu proučavanja moderne suvremene povijesti, ali kroz činjenicu da je upravo dr. Tuđman bio prvi ravnatelj Instituta za historiju radničkog pokreta, čiji je slijednik današnji Hrvatski institut za povijest. Svima nam je poznato da su njegove inicijative tijekom njegovog ravnateljstva i stavovi izneseni u znanstvenim radovima, urodili time da je bio vrlo brzo maknut sa mjesta ravnatelja instituta, a potom isključen iz Saveza komunista, a onda i izložen kasnijem progonu i prisilnom disidentstvu.